Lijepi pozdrav svima. Ovog puta vam kroz nekoliko minuta koliko traje video donosimo kako smo ispunili jednu Pinterest ideju te od stare vitrine napravili coffee station. Čini mi se da je to pojam koji se tek uvodi na naše područje, a radi se o kutku unutar doma za skladištenje kafe aparata, omiljenih šalica, kava, slatkiša, čajeva, može biti i vina i vinskih čaša, dakle svega onoga što vaše trenutke opuštanja čini ipak malo ljepšima. Po brojnim tragovima i kukcima vidi se da je ova vitrina dosta dugo stojala u otvorenoj garaži, zbog čega sam prije svega ju odlučila temeljito dezinficirati i oprati, a tek onda preći na brušenje. Gornja staklena vrata sam uklonila jer više neće biti potrebna, a na donjim vratima i ladicama sam pokrpala sve one rupe koje se više neće koristiti. Sve površine koje će se kasnije bojati u prekrivnu boju dovoljno je lagano prebrusiti sa papirom granulacije 120 ili 150, samo kako bi se oštetila površina laka te se omogućilo bolje prijanjanje temeljne boje. Ja sam unutrašnjost ladica odlučila zadržati u prirodnoj boji drva, odnosno kasnije ih tretirati lazurama, što je značilo da ću se ipak malo više morati posvetiti skidanju same stare boje. Meni je ovdje super dobro došao višenamjenski alat sa nekoliko različitih nastavaka. Ja ga još zovem i zubarska brusilica, iako to definitivno nije ispravan naziv. Sve je ovo moguće napraviti i ručno uz pomoć brusnog papira, ali svakako je brže i jednostavnije ukoliko imate nekoliko različitih alata ili dodataka sa kojima ćete si olakšati sam proces pripreme za bojanje. Što je namještaj stariji, to je veća vjerovatnost da će nešto biti razbijeno ili oštećeno. U ovom slučaju je nedostajala jedna zadnja nožica koju smo napravili od punog drva i montirali na vide kako bi sve bilo čvrsto i stabilno još dugo vremena. Potom slijedi još nekoliko pripremnih koraka za bojanje, poput zaštite sveg onoga što ne želimo da bude u prekrivnoj boji, završnog čišćenja, potom nanošenja temeljne boje i prekrivne boje u dva sloja kako bi sve bilo ujednačeno i ravnomjerno obojano. Sljedeći korak je izrada drvenih obloga koje će se postaviti na gornji dio vitrine. Za ovaj korak vam je najjednostavnije upotrijebiti ako imate nekakav višak brodskog poda, lamperije ili laminata, a obzirom da mi nismo trenutno imali nikakvih viškova, onda smo ovu oblogu odlučili napraviti na novo. Za to smo koristili suhu jelovu dasku debljine 24 mm koju smo prvo raspolovili na pola, a potom i poravnali sa obje strane, nakon čega smo dobili konačnu debljinu od 8 mm, što je za ovako ukrasnu oblogu sasvim dovoljno. Gotovu dasku smo obojali lazurom u boji oraha, a vrijeme dok smo čekali da se lazura osuši smo iskoristili za samostalnu izradu rasvjetnih tijela. Iako u ponudi postoje već brojna različita rješenja u sličnom stilu, mi smo se odlučili na samostalnu kombinaciju nekoliko različitih dijelova, te smo na taj način dobili unikatniju kombinaciju, a pritom duplo jeftiniju.
Gotovu oblogu smo na pozadinu postavili uz pomoć ljepila za drvo i pneumatskih čavlića. Ovdje naravno možete koristiti i obične čavliće, samo uzmite u obzir da im glave budu što manje kako nakon postavljanja ne bi bili jako uočljive. Potom smo mogli preći na fiksiranje rasvjetnih tijela, čiji će prekidač biti sa vanjske bočne strane same vitrine. Vješalice za vinske čaše nismo mogli pronaći nigdje, barem ne one koje bi odgovarale i bojom i dizajnom onome što smo mi zamislili. Iz tog razloga smo ih odlučili napraviti samostalno, na način da smo kupili dvije šipke od mesinga debljine 8 mm, te smo ih iskrivili prema našoj zamisli i želji. Vješalice smo učvrstili na pozadinu uz pomoć vida za drvo, koje su bile dovoljno duge da prođu i kroz ukrasnu oblogu i kroz samu pozadinu ove vitrine. Ovakav tip coffee bara možete apsolutno personalizirati prema svojim željama, na način da ćete dodati više kukica, više vješalica, možda nekakve police, nekakvu ostavu za kafene kapsule ili tome slično. Ako vam se svidio sadržaj ovog videa, lajkajte i pretplatite se na naš kanal jer uskoro stiže još novih ideja.